Ruski zrakoplovi gospodare nebom iznad Gruzije. Deseci letjelica gađaju ciljeve diljem zemlje. Nije siguran ni gruzijski predsjednik Sakašvili. Tijekom obilaska strateški važnog grada Gorija, nedaleko od Južne Osetije, ruski zrakoplovi opasno su se približili. It is so clear what's happening. Jasno je što se događa. U tijeku je invazija, okupacija i uništenje nezavisne demokratske zemlje. Nekoliko sati poslije Rusi su zauzeli Gori. Gruzijske postrojbe utvrđuju se na prilazima samo 60 km udaljenog glavnog grada Tbilisija. Ruske snage zauzele su i Senaki, nedaleko od druge pobunjene gruzijske pokrajine Abhazije. Dovršili smo najvažniji dio operacije. Primorali smo gruzijsku stranu na mir u Južnoj Osetiji. Tshinvali je pod punim nadzorom ruskog mirotvornog kontingenta. U međuvremenu jačaju do sad mlaki diplomatski napori za okončanje sukoba. SAD i Europska unija prijete ozbiljnim posljedicama na odnose s Rusijom, ako Moskva ne zaustavi napade. Francuski i finski ministri vanjskih poslova u Moskvu nose prijedlog prekida vatre koje je Gruzija već potpisala. Ceasefire first, access to the victim second. Prvo prekid vatre, potom pristup žrtvama, pa kontrolirano povlačenje postrojbi i povratak za pregovarački stol. Mirovni pregovori i političko rješenje. To je to. Žalim, lako za reći, jako teško za učiniti. Moskva kao preduvjet za bilo kakve pregovore zahtjeva potpuno povlačenje gruzijskih postrojbi iz Južne Osetije i jamstva da neće biti novih pokušaja vojnog zauzimanja pokrajine.